Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik. Evo naših najava. Nakon 40 godina Marijanci opet imaju osmogodišnju školu. 1000 četvornih metara prostora, 7 učionica, najsuvremenija informatička oprema jamče najviše obrazovne standarde. Borovo naselje i Vukovar nedjeljiva su cjelina koja će uskoro biti povezana i biciklističko-pješačkom stazom. Projekt vrijedan 6 milijuna kuna bit će gotov za 2 mjeseca. Pripadnici 4. gardijske brigade s područja Dalmacije u posjetu Osijeku. Motokaravana organizirana u spomen na osnutak 4. gardijske brigade u travnju 1991. Iako je prva škola u Marijancima otvorena još daleke 1823. zadnjih 40 godina, učenici od 5. do 8. razreda svakodnevno su odlazili autobusima u 10 km udaljeni Magadenovac na nastavu. Razredna nastava odvijala se u neadekvatnim uvjetima u 2 učionice. Od danas imaju novu zgradu s 1000 četvornih metara prostora, 7 učionica od kojih jedna informatička s kompletnom najsuvremenijom opremom. Nova era školovanja započinje u Marijancima. Iako su prvu školu imali još daleke 1823. godine, u najmanju ruku čudnim političkim odlukama prije 40 godina, ostali su bez nje. Do sada su djeca iz Marijanaca razredna nastava pohađala nastavu u mjestu u školi koja je imala 2 učionice. Išli su na nastavu do podne i popodne, a predmetna nastava se svakodnevno 40 godina odvozila u 10 km udaljenu matičnu školu u Magadenovcu. Ovo je sad prilika da sva djeca, svi učenici iz Marijanaca rade u jednoj, dakle pohađaju nastavu u jednoj smjeni u njihovoj školi. Iako su voljeli i staru školu, djeca ne mogu dočekati da krenu u novu. Kakav je to osjećaj, evo, imati novu školu? Eto, pa to je vrlo krasan osjećaj. Stječu mnogo više prijatelja i sve to još. Kako vam je sad u staroj školi? Pa, bilo je vrlo krasno. Fali će mi stara škola. Ozbiljno, ne mogu vjerovati da još uvijek idem u nju. Ali malo tjesno? Pa da, malo. A nova škola bit će u usporedbi sa starom Svemirski brod. Škola je prekrasna, ima 1000 kvadrata, ima 7 učionica i čitaonicu. Oprema je suvremena, imamo jednu kompletnu informatičku učionicu i kurikularna reforma za nas može početi. Čekali su je 40 godina, dobili za manje od 3. Tamo negdje 2009. krenula je inicijativa od samih Marijanaca, od mjesnog odbora. Prihvatili smo, izradili projektnu dokumentaciju i evo započeli izgradnju nakon osiguranih financijskih sredstava 6 milijuna kuna u proračunu. Dakle, gradnja je počela 2014. godine u kolovozu. Rok je bio 4 godine, ali je završena prije vremena. Osim škole u ovoj prvoj fazi, Marijanci su dobili sportsko igralište s osvjetljenjem. Druga faza predviđa izgradnju nastavno-sportske dvorane. Za istu je već ishođena građevna dozvola. Predviđena je izgradnja jednodijelne sportske dvorane, dakle najmanje dvorane koja je potrebna i koja će biti dostatna za sve učenike ove škole, za nastavu tjelesne i zdravstvene kulture i za sve ostale manifestacije koje se odrađuju u školi. U školi je trenutno 90 učenika. No prostorni kapaciteti predviđaju i veći broj. U Marijancima sada imaju još samo jednu želju, da im nadležne institucije prepuste staru školu kako bi je mogli prenamijeniti u suvremen vrtić. Borovo naselje i Vukovar nedjeljiva su cjelina, njihova povezanost imperativ je gradske uprave. U prometnom smislu taj aspekt funkcionira dobro ako se izuzmu biciklističko-pješačke veze. Zato je od posebne važnosti započeti projekt gradnje nove biciklističko-pješačke staze na Priljevu, koja će se protezati duž 2,5 km. Taj potez u ranijih godina posebice biciklisti prolazili korištenjem opasne četverotračne državne ceste, te će izgradnjom nove kombinirane staze sigurnost građana biti na najvišoj razini. Više od 50 godina Vukovar je poznat po brzoj četverotračnoj cesti koja povezuje Borovo naselje sa središtem Vukovara. Iako je cestovna veza tim potezom odlična, prometna povezanost biciklom ili pješice čekala je bolja vremena. I dočekala. Odnedavno su u tijeku radovi na izgradnji nove pješačko-biciklističke staze. Napredak ovoga za Vukovarce iznimno važnog projekta pozorno prati gradonačelnik. I đaci koji gravitiraju ovome pravcu i radnici koji također prometuju, putuju na biciklovima i svi ljudi koji odlaze i prodavati, kupovati na Vukovarsku gradsku tržnicu, svima će njima biti od, ja vjerujem, drago, jednako kao što je i nama, da konačno evo dobivamo jedan ovakav sadržaj zahvaljujući Hrvatskim cestama.
projekt koji je vrijedan 6 milijuna kuna i ono što je najvažnije, projekt zapravo kojim rješavamo jedan dugogodišnji problem grada Vukovara. I ranijih godina prometovanje posebno biciklistima ovim koridorom uz četverotračnu cestu uvijek nosilo određene rizike. Sam sam još kao srednjoškolac ovuda komunicirao svakodnevno putujući u školu, što biciklom, što pješke, što autobusom, i oduvijek su na priljevu ove četiri trake, odnosno oduvijek zadnjih 50 godina i više od toga, tako da je uvijek bilo to vrlo, vrlo nezahvalno i nesigurno prometovati biciklom, a i pješice. Cilj je gradske uprave bio stvoriti nove uvjete prometovanja ovim potezom, a kako će one izgledati, prvi će Vukovarci moći isprobati za 2 mjeseca, rečeno je. Raduje nas što žila kucavica između Borova naselja i Vukovara kreće u rekonstrukciju i sanaciju, znači radi se o duljini od 2,5 km, znači najprometnija prometnica u gradu Vukovaru, a očekujemo u sljedećoj fazi novi nadvožnjak kako bi, znači, imali 4 trake od, znači, Crvenog magazina pa evo do ovdje samog ulaza u Borovo naselje, na taj način rasteretili promet u najfrekventnijem dijelu grada. Izgradnjom zasebne biciklističke staze te proširenjem postojećih, kao i gradnjom novih pješačkih prijelaza, bit će podignuta sigurnost i udobnost prometovanja na sasvim novu razinu, rečeno je u prigodi obilaska radova. Pripadnici 4. gardijske brigade s područja su Dalmacije, čiji je doprinos tijekom Domovinskog rata i oslobodilačkih akcija u priobalju i zaleđu nemjerljiv. 20 godina kasnije, dio veterana okupljenih u motoklub odlučili su proputovati Hrvatskom i pokloniti se na spomen obilježjima. To prigodom posjetili su i Osijek, gdje su ih dočekali prijatelji i suborci, uglavnom iz 3. gardijske brigade. A tijekom boravka u najvećem slavonskom gradu na spomenik Crvenom Fići objesili su krunice. Veza slavonskih i dalmatinskih brigada seže još u vrijeme oslobodilačke akcije Maslenica, u kojoj su se borili rame uz rame. Ova motokaravana organizirana je u spomen na dan osnutka 4. gardijske brigade 28. travnja 1991. Radimo iz godine u godinu, obilazimo spomenike Domovinskog rata, širimo, znači, istinu o Domovinskom ratu, promoviramo čak i lik i djelo moje brigade, 4. gardijske brigade, ali s ovim, kad slavimo godišnicu naše brigade, mi slavimo godišnicu svih brigada i ovo je posvećeno svim brigadama, pogotovo gardijskim. Domaćini dalmatinskim suborcima u Osijeku pripadnici su motokluba Veterani Slavonije i Baranje, čije članstvo uglavnom čine pripadnici 3. gardijske brigade. Mjesto susreta i više nego simbolično. Spomenik Crvenom Fići, na koji su gosti postavili 26 krunica u spomen na 26 godina od osnutka 4. gardijske brigade. U Kašiću, u Maseničkom zaleđu, rame uz rame su se borili pripadnici 3. i 4. gardijske brigade. Još istog vremena susrećemo se, viđamo se, družimo se. Momci iz 4. gardijske su se odlučili, u biti osmislili cijeli ovaj prihvat, poduhvat, ajmo ga tako nazvati, što smo mi objeručke prihvatili. Svoje goste su objeručke prihvatili i u Gradskom odboru za branitelje, koji ističu važnost njegovanja istine o Domovinskom ratu. Ovim činom smo povezali 4. gardijsku brigadu i 3. gardijsku brigadu. Također su tu kasnije se uključuje i 1. i 2. i tako dalje. Znači, ne samo gardijske brigade, možete ovdje pogledati, tu je mladost. Možete vidjeti ovdje da se tu nalaze pripadnici kohorte. Znači, na našem Fići je i zastavica kohorte. Znači, to je jedno ponovo jedinstvo, vraćamo se jednom jedinstvu koje smo imali 90. godina. Sudionici ove motokaravane posjete mnoga spomen obilježja kroz 2.500 km, ali i Osijek i istok Hrvatske imaju posebno značenje. Upravo iz tog razloga karavanu je dočekao i župan Osječko-baranjski Vladimir Šišljegić. Prisjećanje na te dane, na njih, u svakom slučaju podsjeća i ove mlađe naraštaje, mlađe generacije, da je sloboda Hrvatske plaćena krvlju i da tu slobodu ne samo da trebamo čuvati, nego i Hrvatsku domovinu našu, ovaj dio Hrvatske, neprestano razvijati. Ovi čuvari sjećanja na Domovinski rat posjetili su i spomen obilježje u sveučilišnom kampusu, a posjet Osijeku završili su odlaskom u Tenju. U motokaravani Prevlaka Vukovar sudjeluje 20 motociklista. A članovi Udruge veterana 3. gardijske brigade Hrvatske vojske Kune iz svih njenih slavonsko-baranjskih ogranaka najavili su danas u Osijeku skoro organizaciju svečanosti obilježavanja 26. obljetnice svog osnutka. Velika svečanost pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja održat će se 29. travnja u Novoj Gradišci. Tijekom Domovinskog rata poginulo je 365 njenih pripadnika, dok se još 12 njih vode kao nestali.
Treća gardijska brigada Hrvatske vojske, popularne i ponosne Kune, osnovana je 29. travnja 1991. odlukom vrhovnog zapovjednika oružanih snaga i prvog predsjednika dr. Franje Tuđmana, uključivši se u najžešće borbe za obranu samostalnosti Hrvatske države. Treća gardijska brigada osnovana je iz sastava MUP-a Republike Hrvatske, a s ciljem obrane tada već oružjem napadnute naše domovine Hrvatske. Kroz postrojbe 3. gardijske brigade od osnutka 1991. pa do preustroja 3. gardijske brigade Kune i 5. gardijske brigade Sokolovi u novu gardijsku oklopu mehaniziranu brigadu 28. veljače 2003. godine prošlo je oko 10.000 pripadnika. Tijekom Domovinskog rata Kune su se uspješno borile na brojnim ratištima i tijekom tih borbi dale ogroman krvavi udio u obrani hrvatske suverenosti. U svim tim ratnim vihorima 365 pripadnika 3. gardijske brigade položilo je svoj život na oltar domovine. 1088 je ranjeno, a 12 naših kolega još se uvijek vode kao nestali. Svoj jubilej, 26. godišnjicu osnutka 3. gardijske brigade, njihovi veteranski ogranci obilježit će 29. travnja, a čas da preuzme domaćinstvo i najveći dio organizacije preuzeo ogranak iz Nove Gradiške. Središnja proslava dana 3. gardijske brigade Kune održat će se u subotu 29. travnja ove godine u Novoj Gradiški pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja Republike Hrvatske, a prema sljedećem programu. U 9 sati je predviđeno okupljanje na šahovnici u centru grada. To je jedan prostor koji sigurno može primiti sve naše pripadnike i očekujemo da bi nas jedno 400 do 500 sigurno se moglo taj dan okupiti. U nastavku programa 29. travnja u Novoj Gradišci održat će se svečani mimohod s polaganjem vijenaca i misom zadušnicom za poginule branitelje te svečanom akademijom u Domu kulture. Organizaciju 26. obljetnice podržavaju gradonačelnik Nove Gradiške Vinko Grgić i župan Brodsko-posavski Daniel Marošić. Medicinska zanimanja jedno su trenutno najtraženijih u Hrvatskoj, a učenici koji su se okupili u Medicinskoj školi Osijek s pronalaskom posla jednog dana zasigurno neće imati problema, jer njih 42 sama su krema hrvatskog srednjoškolskog obrazovanja u jednoj sudionici državnog natjecanja zdravstvenih škola pod nazivom Skola Medika, domaćin kojeg je ove godine bila Osječka medicinska škola. Pacijenti u bolničkim krevetima čekaju na zbrinjavanje od strane medicinskih tehničara. Srećom, mjesto radnje nije bolnica, već Osječka medicinska škola. Ozljede su imaginarne, a pacijenti tek maskote. Agencija za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih svake godine organizira natjecanje zdravstvenih škola pod nazivom Skola Medika. Dakle, organizira se za sve obrazovne programe koji se provode u zdravstvenim školama. Mi smo ove godine domaćini u 3 obrazovna programa, dentalni tehničari, fizioterapeutski tehničari i medicinske sestre i tehničari opće njege. Njih 42 doista su najbolji kadrovi hrvatskih zdravstvenih škola, jer državnom natjecanju prethodila su ona školska i županijska. Što se tiče samoga natjecanja, provodi se i provjera znanja u zanimanjima fizioterapeutski tehničar i medicinska sestra i tehničar opće njege, pisana provjera znanja, i nakon toga se pristupa izvođenju praktičnog zadatka pred državnim povjerenstvom. A što se tiče dentalnih tehničara, oni imaju praktičan rad, dakle rad iz protetike. Trebali bi imati jednog učenika manjih razreda koji ne bi trebao znati pokrete niti kako bi to trebalo izgledati, pa da na njemu bez znanja njegovog prijašnjeg radimo to samostalno bez njegove pomoći. Naprimjer, ne znam, primjena terapije, vađenje krvi, uvođenje nazogastrične sonde, priprema materijala za sterilizaciju. Sve ti je to pretpostavljam vrlo poznato. Je. Spremna već sada za tržište rada, jednog dana vidiš li se jednog dana u tom zanimanju? Naravno, zato sam i ovdje. Medicinska zanimanja jedna su od trenutno najtraženijih u Hrvatskoj, pa ovi mladi ljudi s pronalaskom posla zasigurno neće imati problema. Veći problem će biti kako ih zadržati na ovim prostorima. Ja se nadam da će i standard ubrzo biti veći, pa se upravo ove struke neće ići u inozemstvo, dakle odlaziti odavde, jer zapravo ne odlaze zbog radnih mjesta, jer radnih mjesta na hrvatskom tržištu i ovdje u Osječko-baranjskoj županiji upravo za ove profile ima. Kako ih zadržati? Za početak, stvaranjem ugodnog i suvremenog okruženja za srednjoškolsko obrazovanje. Mi smo prije otprilike godinu dana dogradili i prizemlje i dodatna 3 kata, dakle
na jednoj visokoj razini i opremljenosti, ali isto tako i prostornog standarda je ova naša medicinska škola koja ima dugu tradiciju. Ovdje su se okupili najboljih od najboljih. Čestitam svim tim učenicima. Užurbanim ritmom nastavlja se prvenstvo prve Hrvatske nogometne lige, u čijem 30. kolu nogometaši osječkog prvoligaša gostuju u Rijeci kod istoimenog domaćina i lidera Rijeke. Osječani su u protekla tri susreta bili domaćini, te su osvojili maksimalnih 9 bodova, čime su održali treću poziciju na tablici s ukupno 56 bodova, tri više od četvrtoplasiranog splitskog Hajduka. Posljednjom pobjedom protiv zaprešićkog Intera osječani su i teoretski potvrdili izlazak na međunarodnu scenu za sljedeću sezonu. Stekavši nenadoknadivu prednost u preostalom dijelu prvenstva pred petoplasiranom pulskom Istrom 1961. Za susret s Rijekom, trener osječkih bijeloplavi Zoran Zekić ne može računati na odličnog Ukrajinca Lopu, koji je ovog proljeća već postigao 7 pogodaka, a sada mora pauzirati zbog 3 žuta kartona. Večerašnji susret Rijeke i Osijeka igra se na stadionu Rujevica s početkom u 20 sati. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivo na oblaku. Danju razmjerno toplo. Uz povremeno više oblaka mjestimice će biti kiše, lokalno i kraćih pljuskova. Češća kiša očekuje se u drugom dijelu dana. I dalje će biti vjetrovito. U kopnenim će predjelima biti umjerenog i jakog jugozapadnog vjetra. Temperatura zraka u jutarnjim satima od 8 do 13 stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj. U najtopljem dijelu dana između 16 i 23 stupnja na kopnu. U Dnevniku toliko. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.